Naš gost u studiju u Zagrebu je Josip Kregar, profesor na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu i prvi predsednik Transparency Internationala Hrvatska. Profesore, kako komentarišete ovo odbijanje preporuka Evropske komisije i zapravo šta je osnovni razlog za ovakav potez Milanovićeve vlade? Premijer Milanović ima najmanje tri jaka razloga s kojima može opravdati svoj stav. Prije svega, izvješće u ukupnosti, u globalu, je iznimno pozitivno. Pohvaljuje njegovu vladu, pohvaljuje mjere koje poduzima, pohvaljuje napredak na svim onim područjima koje su predmetom monitoringa, osobito koje se tiču pravosuđa i slično. Ima, naravno, zamjerki, ali ovdje u raspravi se radi o jednoj primjedbi sadržanoj u tri retka sa nešto oko 30 riječi, a izvješće ima oko 30 stranica. Dakle, ne izgleda po ničemu da je to primjedba koja ima značaj nekakvog velikog spora ili rasprave. Druga stvar, također vrlo jak podatak, je činjenica da se ne radi onom što spada u običajene dijelove AKI-a. Jest, točno je, Hrvatska se svojim pregovorima obavezala da će nastojati postići neke ciljeve koje se tiču upravo i ove točke, ove sfere. Međutim, nikom u Hrvatsku, pa ni vladi, valjda, nije stalo do toga da brani tezu da je dobro imati političare u upravnim odborima, u velikim kompanijama. To ni Milanović ne tvrdi. On tvrdi da se radi o jednom rijetkom izuzetku, o nacionalnom i strateškom interesu. A onda se poziva i na činjenicu da se radi o rješenju koje imaju mnoge europske zemlje upravo u pitanjima naftnih kompanija. Poljska, recimo, na primjer, ili Mađarska, koja je u ovom sporu jako angažirana. Treći važan razlog koji se može spomenuti je činjenica da u ovom Milanović ima osjećaj da će imati podršku javnosti, jer se radi o jednom pitanju u kojoj su tek se počela otvarati sporna poglavlja u odnosima i ulozi premijera Sanadera u privatizaciji INE. Naime, ono što se trenutno događa, sudski proces, otkriva da su mađarski vlasnici, suvlasnici do svog dijela i osobito prava upravljanja došli podmićivanjem. Ako je tako, Europska komisija i Europska unija neće moći čvrsto braniti svoj stav. Profesore, da li bi ipak zbog ovakvih odluka Hrvatska mogla da se suoči sa nekakvim sankcijama Evropske komisije? Sa sankcijama vjerojatno ne, sa ozbiljnim primjedbama vjerojatno da. Jer mislim da se Evropska komisija ili Europa može prilično čvrsto pozivati na iskustva i praksu drugih zemalja, preporuke međunarodnih organizacija koje govore u tome da se politiku treba izvući iz ekonomije, iz gospodarstva i da treba, a to je onda prvi cilj i glavni predmet razgovora, ubrzati privatizaciju velikog dijela industrije koja je još uvijek barem dijelom u državnom vlasništvu. To je glavni problem. Ne samo INA koja je jedan izolirani poseban slučaj, nego činjenica da Hrvatska još uvijek ima veliki dio nacionalnog gospodarstva u rukama države. Što onda otvara pitanja podjele plijena nakon izbora, otvara pitanje profesionalnosti kontrole i profesionalnosti vodstva tih firmi. Naravno, tu su najveći problemi sa državnim monopolima, kao što su šume, kao što su vode, kao što su ceste u ovom slučaju, ali tu u svakom od tih stvari vlada, mislim, sprema specifične drukčije odgovore. Ono što Milanović često spominje je primjer kojeg očito želi imitirati, a to je finsko rješenje u problema upravljanja nad državnim vlasništvom, osobito u strateškim područjima. Taj finski model je on već dva puta najavio i bilo bi jedno prilično elegantno rješenje koje bi omogućilo da se razdvoje pitanja i slučajevi koji se tiču najvećih i strateški važnih kompanija od svih onih drugih slučajeva u koje država ima manje vlasništvo ili su manje značajne za nacionalnu ekonomiju. Profesore, puno vam hvala na izdvojenom vremenu za Al Jazeera. Naš gost u Zagrebu bio je Josip Kregar, profesor na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu.